Beach Boysi u ovo sunčano lijepo zimsko nedjelje jutro. 9:44, vi bi na hokej, ha? Video snimci je objavljeno na YouTube-u, Anonymous su obećali da će objaviti vladine podatke prikupljene na stranici povjerenstva, te zaprijetili da će objaviti ključeve za šifriranje spisa. I sam više ja sa njom, ne smi na glas neći.